Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime Europske poslovne škole Zagreb ovom svečanom prigodom otvorenja 11. međunarodne konferencije o učenju za poduzetništvo. Glavna tema ove konferencije je poduzetništvo za održivu budućnost. Posebno zahvaljujem pokroviteljima, sponzorima, autorima, recenzentima, lektorima, organizacijskom i programskom odboru koji su iznimno pridonijeli organizaciji ove konferencije. Posebno pozdravljam predsjednika Republike Hrvatske, magistra znanosti Zorana Milanovića, koji nam je poslao pismo potpore koje ću pročitati, pročelnicu Gradskog ureda za gospodarstvo, energetiku i zaštitu okoliša, diplomiranu pravnicu Tatjanu Opertu, koja nam je također poslala prigodnu poruku. Pročitat ću dio pisma potpore predsjednika Zorana Milanovića. Poštovani, održavanje konferencije koja sudjelovanjem studenata, znanstvenika i praktičara ukazuje na važnost suvremenog obrazovnog i istraživačkog pristupa za vrhunsko poduzetničko obrazovanje, nesumnjivo će istaknuti i naglasiti važnost ulaganja u znanje kao i ulogu poduzetništva u održivom razvoju. Stoga predsjednik Republike pozdravlja i podržava održavanje ovogodišnje konferencije na temu poduzetništvo za održivu budućnost, uvjeren kako će pridonijeti sustavnom uvođenju obrazovanja za poduzetništvo u sve razine odgoja i obrazovanja. Na putu prema tom cilju primite srdačne pozdrave predsjednika Republike i želje za daljnjim uspjehom u budućem radu i napredovanju vaše ustanove. S poštovanjem, posebni savjetnik predsjednika Republike Hrvatske za ekonomiju, dr. Velibor Mačkić. Sada slijedi čitanje poruke pročelnice Gradskog ureda za energetiku i zaštitu okoliša, diplomirane pravnice Tatjane Operte. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas u ime gradonačelnika Tomislava Tomaševića i svoje osobno ime, te vam ovim putem čestitam, organizatoru Europskoj poslovnoj školi, na organizaciji još jedne 11. po redu međunarodne konferencije o učenju za poduzetništvo. Posebno pozdravljam paneliste ovogodišnje konferencije koji će svoja znanja i iskustva podijeliti sa mladim ljudima te ih dodatno ohrabriti i motivirati za daljnji rad. Vjerujem da ćete uspješno odgovoriti na izazove i doprinijeti njihovom rješavanju, a izazova u svijetu poduzetništva ne nedostaje. To se posebno odnosi na ovu situaciju kada je dosta teško raditi za vrijeme covida i svakodnevne promjene više nego ikada nas potiču na bržu i fleksibilniju reakciju kako bi prevladali sve poteškoće i bili u koraku s vremenom u kojem živimo. Jedna od prioritetnih politika grada Zagreba je i razvoj poduzetništva, te na svakakve načine grad Zagreb potiče poduzetnike od nekih mjera koje im dajemo ili od savjeta i pomoći u svim asocijacijama i pokušavamo odgovoriti na njihove potrebe. Poduzetništvo te digitalizacija i inovacije čine okvir modernog gospodarstva kojem težimo. Sigurna sam da će svi mladi koji će slušati vašu konferenciju dobiti nove informacije i znanja koji će doprinijeti njihovom osobnom razvoju i unapređenju njihovih kompetencija. Zato vam sretno i hvala. Zahvaljujemo predsjedniku Republike Zoranu Milanoviću te pročelnici Gradskog ureda za gospodarstvo, energetiku i zaštitu okoliša gospođi Tatjani Operti. Također, ovim putem pozdravljam i doktora Davida Matthewa Smitha, ravnatelja instituta Ruđer Bošković, koji će nam se obratiti s prigodnim riječima. Poštovanje, ja se nadam da mi vidite i čujete. Ja bih isto kao i prethodni govornici, odnosno koji su poslali pismo, zahvalio na mogućnosti da ja danas mogu vas obratiti. Veliki čestitke prema svih djelatnice Europske poslovne škole u Zagrebu za još jedno izdanje jako uspješni i zanimljiv kongres. Gledajući današnji program, pogotovo panel, mogu reći da je naravno kao i uvijek, ali možda čak i ova godina još izraženije, da su tema itekako relevantno. A zapravo kad gledam tema koje imate na panelu, vučem određeni paralelu sa koncepti koji su dosta bitno u današnjih Europske unije i Hrvatske kao i zemlja članica.
Pogotovo vidim paralelno sa koncepti koji su zeleni tranziciju, digitalni tranziciju i pogotovo pametnu specijalizaciju. Koji su svi koncepti koji moramo svi nekako razumjeti i prilagoditi, a pogotovo u sferu poduzetništva. Na taj način vidim stvarno velike relevantnosti svih topika, odnosno tema koje ćete danas razgovarati, a vidim da organizatori su definitivno prilagodili program na događanje u svijetu, a da ne spomenemo element oko održivu budućnosti, odnosno održivu razvoj koji u svim kontekstima je jako nama bitno, a i vidimo sad ovih dana pogotovo svjetski kongrese, na primjer, koji se održi u Glasgow. Ali iz perspektive Instituta Ruđer Bošković ima jedan element koji je možda specifično područje u poduzetništvo i to je vezano uz iskorištenje, istraživanje i razvoj u svrhu uspješnog poduzetništva. Na jednu ruku, kroz strukturni fondovi, odnosno operativni programi koji su iza nama sad perioda 2014 do 2020. Na primjer, Institut Ruđer Bošković u suradnji sa raznim privatnim objektima u Republiku Hrvatsku smo zapravo ugovorili projekata istraživanja i razvoj u svrhu napredovanja gospodarstva u iznosu otprilike 23 milijuna eura. I to ćemo vidjeti u rezultatima kroz nekoliko godina, nije realno da vidimo to odmah, ali to je jedan, kako ja vidim, pretkorak za nešto dosta zanimljivo koje nama dolazi i bi htio ipak vama dotaknuli da malo razmislite u tu smjeru i to je zapravo možda komercijalizaciju, znanje, inovaciju u malo više, odnosno više dodatnih vrijednosti koje bi moglo to izaći o investiranje i komercijalizaciju rezultati intelektualnog vlasništvo, a vidim da je Državni zavod za intelektualno vlasništvo isto je pokrivatelj današnji kongres, ali baš mi je zadovoljstvo vas i prenijeti, pretpostavljam da neki od vas i prati, ali zapravo tržišta, takozvanje venture capital u RH je zapravo u veliki rastući fazu. Već imamo jedan fond Feels Good koji je otvoren za investiciju kako vrsti inovaciju, a u ovom trenutku ima otvoreni natječaj koji provodi Europska investicijska banka, sudjelova naravno i HBOR i njegov paralel iz Slovenije za uspostavu novi venture capital fond u Hrvatsku, otprilike vrijednosti od 60 milijuna eura. I to s tim zapravo bitno mijenje dio tržišta koji donekle nije bio pokriven u RH. I ja se nadam da od toga ćemo vidjeti neki jako zanimljive investicije u idejama koje su možda možemo svrstati po nekako high risk i high gain i da Hrvatska počne napokon malo ozbiljniti sa ovom području. I s tim jednostavno bi htio dati nekako pozitivnu poruku za budućnosti. Mislim da Hrvatska ide u dobrom smjeru, ima određeni instrumenti koji su tu i ključno je zapravo vaš zadatak koji je vezan uz učenje u poduzetništvo, gdje svi studenti bude itekako svjesni sve elementi koje imate na program, ali sa naglaskom iz moje perspektivu i iz perspektivu Instituta Ruđer Bošković na nekako investicije u komercijalizaciju intelektualnih vlasništvo za veliki dodatnu vrijednost i u hrvatsko gospodarstvo. S tim bi zahvalio za mogućnosti i želio bi naravno uspješan dan koji je zapravo nema dvojbe da će tako i biti. Puno vam hvala. Hvala doktoru Smithu. Na kraju pozdravljam doktora Ivicu Katavića, dekana Europske poslovne škole Zagreb, te ga pozivam da se obrati okupljivima. Zahvaljujem, Vedrana. Uvaženi gosti, cijenjene dame i gospodo, studentice i studenti, predstavnici medija, pokrovitelji, sponzori, dragi prijatelji,
pozdravljam vas u ime Europske poslovne škole i svoje osobno ime. Velika mi je čast i posebno zadovoljstvo zaželjeti vam dobrodošlicu na 11. međunarodnu konferenciju o učenju za poduzetništvo na temu poduzetništvo za održivu budućnost. Dame i gospodo, možete li samo na trenutak zamisliti da je sada 1942. godina? Prvi dan te godine bio je četvrtak kao što je danas. Drugi svjetski rat je bijesnio na ovoj planeti. Auschwitz i masovno ubijanje je počelo. Proizvođači automobila počeli su proizvoditi oružje. Poduzetnici su se uglavnom fokusirali na proizvode i usluge koje su bile potrebne za ratno stanje. Te iste godine dr. Albert Einstein predavao je na sveučilištu Oxford i s obzirom da je predavao na svim godinama studija, jednog dana je dao test studentima iz fizike. I onda ga njegova asistentica pitala, dr. Einstein, je li to isti test koji ste dali istim studentima, ali prošle godine? Onda je on odgovorio, da, to je isti test za iste studente koje sam dao prošle godine. Onda je asistentica pitala dr. Einstein, kako je to moguće, zašto to radite? Onda je on odgovorio, test je isti, ali su se odgovori promijenili. Mi danas pričamo o poduzetništvu za održivu budućnost i možemo primijeniti istu retoriku dr. Einsteina u svijetu poduzetništva koji danas se mijenja vrlo brzo. Pitanja su ostala ista, ali su se odgovori promijenili. Zašto su se odgovori promijenili? Ako želite postići rezultate koje niste imali do sada, onda morate raditi drugačije. Drugim riječima, poslovni model koji vas je doveo na poziciju koju imate sada, ne nužno da će vas dovesti na drugu poziciju koju želite biti. Međutim, kada ljudi na radnom mjestu naiđu na problem, naiđu na zid, obično rade na dva načina. Prvi način je rade više, ali iste stvari. Drugi način je da rade manje, ali iste stvari. Dakle, ne mijenjaju. Istraživanja pokazuju da je samo 3% onih zaposlenika koji će promijeniti, koji će raditi na drugčiji način. Kako će izgledati poduzetništvo za održivu budućnost? To će odgovoriti ova konferencija. Jedno je sigurno da poduzetništvo više neće biti ono što je nekad bilo, ali će biti bolje i uspješnije. Stoga ću se pozvati na Petera Druckera koji je jednom rekao, najbolji način kako predvidjeti budućnost je kreirajte je. Stoga ja pozivam vas na akciju da zajedno kreiramo poduzetništvo za održivu budućnost. Proglašavam 11. međunarodnu konferenciju o učenju za poduzetništvo otvorenom i želim vam ugodan dan i produktivne rezultate ove konferencije. Hvala.